Evo, čuli smo tu problem da je nogostupa u ulici Karažnik i Dubravice, da djeca ne mogu hodati, moraju hodati po cesti, ne mogu ni prijeći cestu, imali kakvih naznaka? Pa da, dakle, s obzirom da je vijeće mjesnog odbora tu vrlo aktivno već po tom pitanju, ja se nadam da ćemo onda zbilja uspjeti u vrlo skorom vremenu riješiti taj problem. Mislim da ćemo primijeniti onaj isti model koji sam primijenio i za Budenec, a to je da ćemo na sjednici gradske skupštine tražiti konkretne odgovore što se planira s tim projektom. Bitan je za taj kvart, bitan je za mjesni odbor, bitan je za sigurnost djece i svih ostalih stanovnika gore na Gornjem Stenjevcu i primijenit ćemo model iz Budenca, doći ćemo na lice mjesta, doći će ljudi iz gradskog ureda napraviti da vide kakav projekt se treba napraviti, mislim da ćemo to riješiti vrlo brzo. Također bio problem je zgrada ovdje policije u kojoj se skupljaju štakori, narkomani. Da, to je već dugogodišnji problem stanovnika Gajnica. Ja sam već i kao zastupnik tražio odgovor na to pitanje. Dobio sam odgovor da nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi, no s obzirom da je ta zgrada napuštena već više od 5-10 godina, da ona zbilja predstavlja opasnost za ljude, za stanovnike, mislim da ćemo ponovno tražiti njeno rušenje jer nema smisla da jedan objekt na ovaj način ugrožava sigurnost ljudi Gajnica. Kritizirali su i lošu učinkovitost lokalne samouprave. Pa to je taj osnovni problem. Zašto svi ovi razgovori nas zastupnika su potrebni? Zato što mjesna samouprava u gradu Zagrebu ne funkcionira onako kako bi trebala funkcionirati. Dakle, ona funkcionira ponekad samo zato da bi vijećnici se sastali na svojim mjesečnim ili tromjesečnim sjednicama, a ne da rješavaju konkretne probleme sugrađana. To nije dobro. Dakle, mjesni odbori i gradske četvrti moraju dobiti jednu drugu formu funkcioniranja. Treba ih biti manje u gradu Zagrebu jer ovakvi kakvi jesu oni ne mogu niti financijski, niti sa svojim ovlastima rješavati komunalne probleme u kvartovima. Dakle, građani traže rješavanje svojih problema, ne dobiju to u svom mjesnom odboru, ne dobiju to u gradskoj četvrti, onda više ne znaju što zapravo trebaju raditi. I zato to treba.